Grad Pula će u ponedjeljak raspisati natječaj za učeničke i studentske stipendije za ovu akademsku godinu. Iz proračuna je izdvojeno 1.200.000 kuna, odnosno oko 160.000 eura. Pravo na podnošenje zahtjeva imaju studenti preddiplomskog i diplomskog studija, hrvatski državljani s prebivalištem na području Pule. I ovaj je put glavni kriterij za dobivanje stipendija i izvrsnost, s time da je naglasak stavljen na deficitarna zanimanja. Ove će godine, kao i prošle, biti dodijeljena 241 stipendija, svaka iznosi 600 kuna po studentu. A od ove godine i jedna novina. Studenti se na natječaj mogu prijaviti isključivo u elektroničkom obliku putem e-prijavnica. Kada se oni prijave u sustav, dobiti će šifru putem koje će onda pratiti dalje svoj sustav, svoj status prilikom dodjele stipendije. Dakle, na oglasnoj ploči o dodjeli stipendija neće biti ime i prezime studenta, nego šifra koja će im biti dodijeljena prilikom e-prijavljivanja. Natječaj je otvoren do 24. studenog, a prijedlog liste bit će objavljen 14. prosinca na web stranicama grada i na oglasnoj ploči pisarnice. Pročelnica za društvene djelatnosti i mlade Ivana Sokolov istaknula je kako su iz proračuna predviđena sredstva i za izradu novog strateškog dokumenta lokalnog programa za mlade grada Pule. Radit će se zaista puno toga, od youth friendly kampanje do brošura kojima će se mladi moći informirati što zapravo oni mogu dobiti i što zapravo znači jedan strateški dokument poput lokalnog programa za mlade, jer on je nama svojevrsni vodič i pokazuje nam što u biti mladima u našem gradu treba, što im nedostaje, što oni zaista žele. I to je nešto što je donositeljima odluka ključna stvar prilikom kreiranja samih aktivnosti u budućnosti.